Vrije grad vrije 2000 kotlića riblje juhe ili fiš paprikaša. Kažu, najveća je to fišijada na svijetu. Ova manifestacija za naš grad ukratko znači sve. Kod nas riblji paprikaš nije samo jelo, nego je to poveznica s korijenima i jedan dio naše kulture. Dio je to nasljeđa i mađarskih Hrvata, suorganizatora fišijade. Svaka priredba, kao i ova, okuplja Hrvate iz cijele Mađarske i ovo vam je po 16. put i mogu vam reći da svaki sljedeći put nas je uvijek više. Stotine hrvatskih kotlića u bunjevačkom sokaku, gdje se kuhalo i s mađarskom i s hrvatskom ribom, ali na hrvatski način. Mi smo došli od Osijeka sa čamcem, odnosno malim brodom, preko ovoga, kako se zove, Batine, Apatina i u Baju uplovili. Zbog mirisa i glasa o bajskoj ribljoj juhi potegnuli su i Dalmatinci. To je jednostavno želja da uspostavimo kontakt, suradnju i da razmijenimo iskustva i da kako da se družimo. Mađarska mora nema, no kako privući turiste, očito znaju. To nije natjecanje, nego to dođu prijatelji i kuhaju fiš. U 3 dana 150.000 gostiju, zahvaljujući prijateljstvu i ribljoj juhi.